predsjedniče, uvaženi predsjedniče hrvatske Vlade. Spomenuli ste u svom izlaganju nastojanja EU da se ojača gospodarstvo, pa mislim da bi i nama trebalo gospodarstvo biti isto tako u fokusu interesa. Evo, prije nekoliko dana u Strasbourgu raspravljano o provedbi strategije EU o šumama, gdje je istaknuto veliki problem nezakonite sječe privatnih šuma, što je prisutno i u Hrvatskoj. Temeljem toga i na tržištu crno tržište drvetom i namještajem, a isto tako veliki je problem istaknut tog 36 tisuća hektara nerazminiranih hrvatskih šuma. Gospodin Hogan je rekao, ukoliko Hrvatska dostavi kvalitetan i ambiciozan plan, da se to može riješiti u 5-6 godina. Pa je moje pitanje, zar mi smo bili do sad sposobni, imali ambicija to napraviti ili ne znamo? Jer nismo znali ni prije par godina povući novac za štete na šumama od požara, a recimo Španjolska i neke druge zemlje su uspjele. Evo, da li je to potpora gospodarstvu i na koji način ćete utjecati na to da imamo strategiju gospodarenja šumama i da razminiramo hrvatske šume i otvorimo radna mjesta u ruralnim prostorima? Hvala.